Bivši predsjednik Sjedinjenih Država i republikanski predsjednički kandidat Donald Trump izjavio danas da očekuje da predsjednik Sjedinjenih Država Joe Biden i dalje ostane u predsjedničkoj trci, uprkos pozivima iz Demokratske partije da se povuče. Trump je ocenio da se Biden neće povući zbog svog ega. Demokrate pokrivaju Bidena, ali to postaje sve teže. On je i dalje u trci zbog svog ega i ne želi da odustane, rekao je. Trump je također ocenio da će, ukoliko Biden odustane, na njegovo mesto doći potpredsjednica Sjedinjenih Država Kamala Harris. Podsjetimo, prošle nedelje je na društvenim mrežama objavljen snimak Trumpa koji je tada tvrdio da će Bidena kao predsjedničkog kandidata zameniti upravo Kamala. Dodao je da demokrate ne mogu da smene Bidena ukoliko on to sam ne učini ili mogu da se pozovu na 25. amandman Ustava, prema kojem predsjednik i većina u predsjedničkom kabinetu mogu da proglase predsjednika nesposobnim da obavlja dužnosti.